Evo, još jednom lijepi pozdrav svima. Drago mi je da se gradonačelnik vraća jer imam upravo za našeg gradonačelnika 2 pitanja. Gradonačelniče, evo imam pitanje o jednom dosta velikom problemu koji se događa u Velikoj Kosnici, a koje je na području Velike Gorice. Konkretno, radi se o ilegalnom odlagalištu otpada, što znamo, mogli smo čitati u medijima, zadnjih nekoliko godina se to događa, dakle više od 5 godina. Mene interesira što je konkretno grad Velika Gorica poduzeo kako bi riješio hitno, odnosno žurno ovaj problem, tim više jer dotakli smo se ilegalnih odlagališta otpada, međutim ovo odlagalište otpada što smo svi mogli čitati i gledati u medijima zabrinjavajuće je utoliko što je u neposrednoj blizini vodocrpilišta. Iz tog vodocrpilišta vodu koristi preko 100.000 građana. Dakle, to je moje prvo pitanje, što konkretno Velika Gorica poduzima i je već poduzela da bi se hitno ovaj problem zaustavio. Ovo je jako veliki nacionalni problem u neposrednoj blizini vodocrpilišta, zato ga posebno ističem. Moje drugo pitanje je, živimo u vremenima, to dobro znamo svi, nažalost, u kojima navečer legnemo spavati, ujutro se probudimo u gotovo nekakvom drugačijem svijetu. To je svijet u kojem se nerijetko u zadnje vrijeme spominje čak i 3. svjetski rat, o velike nesigurnosti, dakle vidimo šta se oko nas događa, ja se nadam. Mi smo ovdje prvenstveno grad Velika Gorica, međutim moramo razmatrati okolnosti u kojima živimo svi skupa. Tim više jer u našoj blizini, odnosno mi smo grad domaćin, zračne luke, događaju se u svijetu, tako i u Hrvatskoj, nažalost sve više, veliki sigurnosni izazovi. Mene konkretno interesira zašto do sada nije i kada će Velika Gorica napraviti sveobuhvatnu studiju sigurnosti, a koja će obraditi aktualnu trenutnu situaciju koja se događa u Velikoj Gorici, primarno mislim, ali tako i u Hrvatskoj pa i u svijetu, odnosno koja će uključiti i prediktivne analize što se može dogoditi. Posebno me to interesira za područje prometa, budući svjedočimo jako velikim prometnim nesrećama u zadnjih nekoliko mjeseci, odnosno i godina sa nažalost i tragičnim ishodima, područje kaznenih i prekršajnih djela. Evo, samo za kraj, interesira me također da ta sveobuhvatna analiza obuhvati migrante, koji znamo da ih ima sve više, veliki su izazovi, i na kraju krajeva skloništa. Znamo da u Gorici imamo skloništa za manje od 8% stanovništva, što je više nego zabrinjavajuće. Hvala.